Ne sastoji se samo od obnove detskih kuća, nego se mora shvatiti kao obnova svega što je život značilo prije rata. O ratu pričati ne bi htjeli, mnogi su pričali, mnogi su znamo što se dogodilo. Opet živimo zajedno, ja sam na čelu zajednice povratnika, županije Vukovarsko-srijemske, znam da je 22.000
smo skoro ljudje. Država Hrvatska je napravila jedan nemali dio obnova kuća gdje je bilo porušeno ili poluporušeno 15.000 objekata prava. Ovdje je padalo sve osim atomske bombe. To je trebalo od početka sve imati. Šansa je bila napraviti novi rad, novi život, novi suživot, sve novo poučeno iskustvom iz vremena kada znamo kako nije bilo dobro. Veliki utjecaj su trebali imati mediji koji su na naslovnim stranicama često pisali nešto što nije trebalo pisati. Kad smo se vratili na naslov, ovo govor je bilo na čelu, na prvim stranicama i najveći listova u Hrvatskoj, malo u Srbinu ne daju igrati. Drugi puta piše, mala djeta su se potukli sa tim Hrvatima. Mislim da je to bezobrazno prema Vukovaru, da je tako predstavlja pred svijetom. Ko će pametan gospodarstvenik, koji će to ulagati u ovaj grad, ako zna da tu nije godno to investiranje za oplođivanje svog kapitala. Prava slika je da danas u Vukovaru ima incidenata, među nacionalnom strukturom znatno manje, već u bilo kom gradu Hrvatske. Zašto nas želi slikati samo kroz jednu prizmu? To su postavke i sve novinare koji na takav način mogu lakše doći do čitanosti svojih listova, ali nama se to nesvjesno i svjesno čini štetno. Ja ću reći malo nešto što sam kontaktirao sa medijima iz Drugih Republika, jer mi smo tu nadromeđeni među Srbije, Hrvatske i Bosne. Ja smatram da će se to jednom i riješiti kad se definiraju odnosi regionalne i u Srbiji i u Bosni, onda će neki Vukovar krenuti svojim punim identitetom. Dolazili su tu ljudi iz za srpske televizije, ja se ih vodim. Romni hrvatski branitelja, Ovčara. Dolazili su tu iz Srpske Republike, iz Banja Luke, vodio sam njih. Mislim da je u redu da oni svojim medijima prikažu, pokažu šta su idioti iz njihovih redova nacionalnog napravili. Nije sramota reći pravu istinu. Jedan od novinara, reći sa srpske televizije, mi smo razgovarali pred hotelom Luna. I pitao sam ga da li je on znao za Ovčaru 91. 19. finalizacije. On je rekao da je znao, pa je, kako si reagirao. Tako kaže, popio sam nekoliko čaša alkohola i bio sam strašno zbunjen kad sam čuo da je neko sinoć rekao da je bio mjesto ustaša. A rekao sam, jer to nije bila šansa da pošalješ medijima u čitavom svijetu, da se sazna šta se dogodilo na vrijeme, pa da i taj Srbin koji je u Vranju Leskovcu u Zrenjaninu, ne znam gdje, da se zgraža nad svojim ljudima koji su napravili nešto što nije na nivou ljudskog ponašanja. Da, kaže, kako da ja to objavim, možda bi bila na konsekvenciji, ja bi nosio jedan teret nečeg što sam rekao i bojao sam se za svoju sigurnost. Drugi slučaj iz Banja Luke, dođu gospođa, predstavila se sa još dvojicom, kaže, ja bih napravila reportaž. Dao sam ja sve podatke što je trebalo dati, ali mi je nazvala, ovdje se slabo vidi kukak, ali ja sam našao se kukak, mi zvala na telefon da ja vidim kako će predstaviti Vukovar u tom međuetničkom dijelu i tako. Zaključila je na kraju njenog toga sadržaja. Još mnogi Vukovarci, Srbi u Vukovaru još uvijek misle da su Ukrajini, da u podsvesti njihovoj jedna, kažem, jedan poredećaj, da ne svačaju, nisu stvarno s vremenom, s prostorom, kome živimo. Ja osobno, čovjek, živimo već puno godina, ne nosim ni malo plici mržnje, ničega prema nekome ko, koga ne treba mrziti. Ako treba mrziti i čovjeka iz svojih redova, iz svoje nacije, to će isto tako učiniti ovaj prema nekoj drugoj, ako zna da nije na nivou čovječnosti. Međutim, znamo da je ovdje u pet pograničnih općina 1991. godine Beli Manastir, Osijek, Vukovar, Vinkovci i Županja živo 450.000
proširiti Srbiju. To je u onom trenutku se ja shvaćao, pa sam dobro razmišljao da je to na paketi gdje manjina želi biti vlada, biti vlada, većinu. Moji nazori su takvi kako i jesu, ja sam u tom filmu, kako razmišljam, živim s ljudima koji su svaki dan sa mnom od tih povratnika, veliki broj je znao gdje dolazi, u koji grad, među koje ljude, s kojima je živio i prije rata i nije došao nikao s ciljem da vrši posjetu, da je remašizam u pitanju, već je došao da se vrati na mjesto odakle je otišao. To je prirodno, to je želja svih ljudi. Ovo što se malo struktura stanovništva. Ja čak mislim da to nije tako bitno, jer se zna da je Vukovar bio većinom hrvatski ratni rat, a općina Vukovara je imala 43% Hrvata, to je sad i oko 37% Srba i 28% Jugoslavena. To je bilo ovdje kućni pravca, puno nacija, gdje su svi manje više izmiješani bili. I najteže je to od nas pogodio da su sve te obitelji razbijene. Svako ima negdje nekog na nekoj drugoj strani. Pa se neki Hrvati šale, svi imaju svog Srbina i ovaj. Mi danas radimo, surađujemo, živimo zajedno u tvornicama, u uredima i Srbi i Hrvati, nikakvih incidenata nema. Moramo reći, političari nisu napravili mirnu integraciju, nego su je napravili sami ljudi i jedno i drugi nacije. Zahvaljujem. Naši roditelji su
sata rješavali da li u klubu nekom, da li na veselju, da li na pecanju, da li u šetnji itd. itd. Evo, to je ona nama, ne trebaju ovakve već dugoročne, mi se 17 godina imamo duhovne vježbe. Biskupi imaju svake 4. godine duhovne vježbe. To je nedostupno. Evo, hvala lijepo.